Poštovani gledatelji i čitatelji portala Dnevno 2, nalazimo se na groblju Sajmište u Širokom Brijegu, tu odmah pored rijeke Lištice. Ovdje smo danas, baš na Veliki petak, došli nakon poziva nekolicine građana Širokog Brijega koji ovdje blizu, dakle žive, koji su nas upozorili na jedan nesvakidašnji vandalski čin koji je počinjen u samom groblju, za sada od nepoznatih osoba, međutim iskreno se nadamo da će organi reda uskoro naći počinitelje ovog istinskog zlodjela, jer evo kao što slika dočarava, jedna osoba ili više njih došli su i divljali vjerojatno tijekom današnjeg dana, jer danas smo dobili taj poziv, premda se možda sve i nekada ranije desilo. Istina, nisu sami spomenici dirani, ali su nepoznati počinitelji, kao što smo rekli, jedna osoba ili više njih došli i u svom divljačkom ispadu razbijali. Evo imamo ovdje jednu grobnicu, imamo ovamo gore i drugu. Evo, kolega će to zoomirati kamerom. Isto tako, dolje niže nalazi se treća grobnica. Evo, kao što možete vidjeti, na ovom grobu nepoznati počinitelji, baš na Veliki petak, da cijela stvar bude još gora, počinili su, blago rečeno, zlodjelo, nešto nesvakidašnje u Širokom Brijegu, nešto što se nikada prije slično se nešto nije dogodilo. Međutim, evo, svjedoci ste ovih ružnih scena. Isto tako, u donjem dijelu groblja, na par grobnica, zatekli smo sličnu situaciju. Međutim, evo, kao što vidite, zbilja žalosne scene ovdje na groblju Sajmište u Širokom Brijegu i kao što rekao smo, iskreno se nadamo da će organi reda uskoro pronaći i kazniti počinitelje ovog zlodjela. Lijep pozdrav, sretan vam Uskrs, nadamo se iskreno da ćete ga u ljepšem ozračju provesti nego što su ove scene koje smo mi ovdje na groblju Sajmište zatekli.